strelac počasnog pogotka za Rijeku protiv AZ-a, Sandro Kulenović. Sandro, znam da bi vjerojatno poželio bolji rezultat bez tog gola, ali evo, prvenac europskim nastupima za Rijeku. Kako si ti vidio ovu utakmicu? Nizozemci su rano poveli i čini se da je to dosta usmjerilo susret. Pa taj penal, ne znam, nisam vidio snimku, bio penal, nije bio penal. Usmjerio utakmicu u njihovom smjeru. Mi smo pokušavali, ruku na srce, nismo dobro izgledali. Nije ništa išlo po planu kako smo se dogovorili. Ali eto, to je cijena koju platiš u Europi ako nisi pravi, ali opet tu smo došli u Europu jer smo zaslužili. I svakako ovoga, rekao sam i prije utakmice, tu smo da pokušamo osvojiti nekakve bodove, nećemo se predavati. I to je to, već u nedjelju slijedi nova utakmica koja se treba okrenuti, HNL je naša realnost, HNL nas je doveo do Europe, tako da treba gledati već prema Šibeniku, ali da ovo danas nije izgledalo dobro, nije. Kako se okrenuti evo sad već prema Šibeniku, puno utakmica, malo vremena nakon Šibenika stiže Napoli, kako to se izdržati psihički i fizički? Gledajte, ovoga, malo je vremena između tih utakmica, trebamo biti profesionalci, plaćeni smo za ovaj posao i trebamo biti profesionalci, odmarati se, paziti na sebe, regenerirati se dobro. I u doba ovog koronavirusa paziti se ovoga da ne bi bilo nekakvih zaraza jer svaki igrač je bitan. Bit će puno utakmica, bit će rotacija, tako da svaki igrač je bitan. I kažem, okrećemo se već prema Šibeniku. Malo je vremena do utakmice, ali kažem, to je naša realnost i trebamo se što prije vratiti u nju. Puno hvala i sretno nastavku sezone.